Na rijeci Cetini održava se međunarodni tečaj spašavanja na divljim vodama. Za svoje pripadnike organizira ga Hrvatska gorska služba spašavanja, koja je jedina u regiji licencirana za takve slučajeve i spašavanje u poplavama. Kako hodati i plivati u divljoj vodi, bacati uže, osloboditi zaglavljenog, kako za poplave sigurno prijeći na drugu obalu rijeke. Sve će to vježbom naučiti 20 pripadnika GSS-a. Naši gorski spasioci jedini su u regiji licencirani za održavanje ovakvih tečajeva. Držali smo obuku za kolege spašavatelje iz Crne Gore prilikom provedbe projekta pogranične suradnje između Hrvatske i Crne Gore, a isto tako recimo obučavali smo i kolege iz Bosne i Hercegovine i sad nastavljamo obuku u principu za kolege, znači cijele regije, svih susjednih zemalja i njihovih gorskih služba. Cetina nije slučajno izabrana za vježbanje. Tom rijekom, naime, u turističkoj sezoni samo raftingom prođe više od 50.000 ljudi. U 15 godina, otkako postoje turističke ture kajacima, rafting i kanjoning, smrtno je stradalo dvoje ljudi. Cetina nije opaka, no problema ima. Rekao bih da je problem u ovome trenutku što mi sada nemamo još uvijek izrađen pravilnik koji propisuje što jedan vodič mora, koja oprema se mora koristiti, koliko ljudi je maksimalni kapacitet za koje je plovilo i takve stvari, pa ljudi ta pravila dosta rastežu i tako umanjuju sigurnost, ali evo, kao što vidite, ne još uvijek toliko da bi bilo katastrofalno. Ovim tečajem u Hrvatskoj će se broj ljudi obučenih za spašavanje na rijekama popeti na 150.